Što mislite o pobjedniku, pobjednici Eurosonga? Pa okej, lijepa pjesma i doba demokracije, svi imamo pravo na pobjede u životu. Što mislite o bradatim ženama? Okej. Bradatim. Hoće postati sad in nakon ovog? Nije moj ukus, ali svako ima svoj stil, jel? Tako je, ja sam isto za to. Svako ima svoj stil i imaju svi pravo na svoje. Što mislite o bradatim muškarcima u suknjama? Pa o bradatim muškarcima, okej, sad suknju baš ne bi ovo. Osim da smo u Škotskoj, a sve drugo nije baš za suknjicu, neka njih u hlačama. Šta mislite o pjesmi, o natječaju, općenito, je li pjesma zaslužila da pobjedi? Pa pjesma je okej. Sad bilo je kandidata više, a stvar izbora kako su glasali. Uglavnom pjesma je okej. Stvarno nisam pratila, nisam gledala ni ništa. Nisi čula da je pobjedio transvestit Conchita Wurst, znači obučen je kao žena, ali ima bradu. Pa čula sam, ali baš nisam obazirala. Što misliš o tome? Pa svako ima pravo na slobodu. Ja misliš da će sad nakon ovoga bradate žene postati in? Možda. A što misliš o bradatim ženama? Ružno, jako ružno. A o bradatim muškarcima u suknjama? Ne. Jeste čuli ko je pobjedio na Euroviziji? Da, sad sam čuo, sad čujem. I što mislite o tome? Nemam mišljenja. Što mislite o bradatim ženama? Gadne. A brkate? Još gadnije. Mislim da svatko ima pravo na svoj izbor, na svoj način oblačenja, ponašanja. A što mislite o bradatim ženama? Hoće postati sad in nakon ovoga? To ne znam, ne znam. A o muškarcima u suknjama? Pa to je nekad i bilo. Nekad kad je bila jako velika sirotnja i teško se živjeti, muškarci su nosili suknje. E sad, u čemu je problem, to ne znamo, jel? Mislim da je nakarada društva i da je ogledalo društva i stanja u društvu i u cijelom svijetu. Bradatim ženama. Da. Ako je prirodno, prirodno. Ako je žena, žena. A što mislite o muškarcima u haljinama? Ništa dobro. Jeste čuli pobjednika, pobjednicu? Ne. Niste? Ne. Vidio sam na par sekundi sam. Pa ne znam, ništa, on je isto mene sasvim okej. Čovjek je koji mi svi. Njegova je stvar, hoće biti žensko ili muško. A što mislite o bradatim ženama? A nisam za njih, ali ako one to vole nositi, Bože moj, nek izvole. A o muškarcima u haljinama? Ojoj, to mi nije nikak dobro. Nikak mi to nije dobro. A što mislite o... A dobro, pa i u Škoti nose haljine, Bože moj. Sve je to okej, ako to oni modeli popisti, oni nose haljine i štiklice i sve. Zašto onda ne? Jeste čuli pjesmu? Da, jesam. I što mislite o pjesmi? O pjesmama je okej. Čujte, kak je čiji izbor. Ali ja mislim, ako ima brada, ako je u žensko, nije lijepo opet. A pošto imam i ja sad bradu koji čupam i evo, isto mislim, promjene su velike. Što vi mislite o bradatim ženama? Čujte, sama sam, postoji to kod mene i onda šta sad, jer to su hormonski poremećaji. A što mislite o muškarcima u haljinama? Pa to nije lijepo. Pa nemam šta mislit, nije ona zaslužila, nije zaslužio, ne znam nije ona je ili on. Kako ono kaže poslovica, čuvaj se, brkate žene i čosastog muškarca. Znaš što znači to? Brkata žena i čosastog, što nema ništa tlaka, to ne dolazi u obzir. A jeste poslušali pjesmu? Nisam. Niste, to je znači... ono kad reklamiraju onako onda. Samo ste vidjeli sliku? Malo je smiješno, niš posebno. Pa slušajte, danas je cijeli svijet smiješan, tako da i ovo, mislim, najbolje da je onako prirodno kao, ako si žensko, onda bude odjeveno u žensko, ako si muško, onda u muško. Pa ja mislim da to nije, da to nije u redu. Ali šta ako su prirodno bradate žene? Pa ja mislim da bi se trebali brijati. Šta tu vi, gospođe? Mislim da bi se ipak trebali urediti. Ako je žensko, da treba to malo srediti. Evo, mislite sad da će bradate žene postati nakon ovoga? Pa ne vjerujem.